Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Na početku večerašnje emisije ovoga tjedna čestitat ćemo od sveg srca svim Hrvaticama i Hrvatima, svim sudionicima maestralne operacije Bljesak na pobjedi po 27. puta uz poruku Slavonijom zeleni se Bljeska, oj Vučiću, sjećaš li se Bljeska? Pa on nek ide u Donju Gradinu, nek tamo cvili. Gost bujice je prvi glavni državni odvjetnik u Republici Hrvatskoj, ugledni jedan od ponajboljih odvjetnika, inače član inicijalnog kruga Tuđman 100, koji obilježava 100. obljetnicu Tuđmanova rođenja. Čovjek koji zna sve i o tragediji i masakru u Borovu Selu, o puštanju Arkana, o Perkoviću, Mustaću i mnogim, mnogim drugim stvarima. U svakom slučaju, zadovoljstvo je uvijek u studiju Bujice pozdraviti gospodina Željka Olujića. Gospodine Olujiću, dobro večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer i vama i vašim gledateljima. Prije nego krenemo s našim uvodnim prilogom, koji smo pripremili zajedno sa partnerskom Slavonskom televizijom, koji su zajedno radili kolegica Andreja Jelena Barišić i Branimir Suhić, koji je bio danas u Borovu Selu, ja ću pročitati, kao i svake godine, imena 12-orice hrvatskih vitezova koji su dali život za domovinu. I tamo se ta imena čitaju, međutim, izgleda da u središnjim vijestima nacionalnih televizija, bilo da je riječ o javnoj ili privatnima, nema dovoljno vremena. Oni gledaju na sekunde i reklame, pa nemaju vremena pročitati s ponosom i pijetetom sljedeća imena. Stjepan Bošnjak, Antun Grbavac, Josip Culej, Mladen Šarić, Zdenko Perica, Zoran Grašić, Ivica Vučić, Luka Crnković, Marinko Petrušić, Janko Čović, Željko Hrala i Mladen Čatić. Tih 12 hrabrih ljudi u noći s 1. na 2. svibnja 1991. godine išli su spasiti svoje suborce Zvonimira Batkovića i Dalibora Križanovića. Tijekom te akcije ranjeno je još 23 hrvatskih redarstvenika. Slijedi uvodni prilog. Ni 31 godinu nakon strašnog masakra na 12 hrvatskih redarstvenika u Borovu Selu, ništa nova. Kako se osjećam? Tužno. Nema šta drugo reći. Imao je 22 godine. A volio je on. Volio je Hrvatsku, radio je, volio ono što je zapravo šao specijalno. To je želio, to je volio i zato je dao život za svoju Hrvatsku. Ostala sam samo sa dvoje djece. Znate da nije baš jednostavno. Ja sam zaista ponosna na žrtvu moga oca koja nije bila slučajna, nego je bila svjesna, promišljena. On je znao gdje ide i znao je što će ga dočekati. On se s nama pozdravio i nastojao nam je dan prije prenijeti neke važne poruke za živote za koje se nadam da ih živimo i danas. Obitelji žrtava pravdu nisu dočekali ni nakon 30-ljeća. Predstavnici raznih vlasti svake godine u Borovu Selu ponavljaju iste floskule. No u stvarnosti ne poduzimaju baš ništa kako bi pravda bila zadovoljena. Mislim da svi skupa možemo posvjedočiti da ne samo da taj događaj koji je vrlo važan za hrvatsku povijest nije pao u zaborav, već iz godine u godinu ovdje dolazi sve i više posjetitelja, ljudi koji i sa tim odmakom vremena osjećaju potrebu odati poštovanje onima koji su među prvima položili svoje mlade živote za hrvatsku državu. Taj dan, što se događalo u vijestima, što se događalo i svim onim trenucima poslije kada se razmišljalo o Borovu Selu. SDSS-ov načelnik Borova Sela Zoran Bačanović ni ove godine nije dočekao predstavnike vlade u kojoj participira i njegova partija. Odavdje je sve počelo. Sve zlo koje se dogodilo u Vukovaru krenulo je odavdje, iz Borova Sela. I zato, nažalost,
danas kad je tu i ministar policije i ministar obrane, da ga ne dočeka načelnik Borova iz SDSS-a Bačanović. Počest žrtvama četničkog noža nije odala ni Anja Šimpraga Rašković, novoizabrana potpredsjednica Plenkovićeve vlade. Baš kao ni ključni koalicijski partner Milorad Pupovac ili pak saborska zastupnica iz obližnjih Negoslavaca Dragana Jeckov. Da danas nema Dragane Jeckov koja tu stanuje 5 km odavdje, da ne dođe ovdje i da ne bude sa potpredsjednikom vlade i da ne bude u izaslanstvu sabora, to vam samo govori koliko je njihove te floskule o pomirenju, koliko ne drže vodu. Slično kao i njihovi politički uzori ponašaju se i lokalni Srbi. Kada je kroz Borovo selo krenula hrvatska kolona predvođena obiteljima palih vitezova, njihovim suborcima i predstavnicima državnih vlasti, srpsko stanovništvo spustilo je rolete na svojim kućama, a na glavnoj ulici nije bilo ni psa. Pobjednici smo u cijeloj ovoj priči Domovinskog rata i stvaranja države. Da tome nije tako, ne bi danas mi stajali ovdje, ne bi svirala hrvatska himna, ne bi vijorio hrvatski stijeg, stajali bi neki drugi ljudi odgovorni za smrt i masakriranje ovih 12 redarstvenika. Njih sada nema, oni su negdje preko Dunava. I ovih 12 mladih života je bilo tome zalog. Ono što se mi trebamo pitati, što se moramo pitati, zašto je zapovjednik tih postrojbi koje su nam nanijele toliko zlo, koje su koštale ovih 12 mladih života, zašto ima svoj spomenik u ovome mjestu danas u Republici Hrvatskoj i zašto nitko nije odgovarao za smrt 12 hrvatskih redarstvenika, dakle predstavnika Republike Hrvatske. To trebamo sami sebe zapitati i trebamo se pitati dokad će nas voditi ljudi koji nisu u stanju riješiti te stvari. I dok su obitelji žrtava palile svijeće kod spomenika svojih najmilijih na obližnjem groblju u Borovu selu, velebni mauzolej njihovom krvniku Vukašinu Šoškočaninu čuvali su službenici hrvatskog MUP-a. Eto, kao što ste čuli, dragi gledatelji, ni 31 godinu kasnije ništa novog. Zločinci nisu odgovarali, šef zločinaca ima svoj mauzolej. Kada ljudi dođu u Borovo selo, kad dođu Hrvati, kad dođu obitelji žrtava, oni, kao što vidite, spuštaju rulete i bojkotiraju našu komemoraciju. Sad zamislite da se spuste rulete u Jasenovcu kad dođu ili negdje drugdje, iako to uopće nije usporedivo, jer za 12 hrvatskih redarstvenika sigurno znamo da su tamo poginuli. Strašno je zapravo, to su neki trenuci kad je tih 12 ljudi izginulo za Hrvatsku. To je praktički početak rata, ali su oni svi mučki pobijeni iz zasjede na jedan brutalan način, čime je započeo rat, ali mora se naglasiti i sav onaj ushit koji je vladao u hrvatskom narodu nakon demokratskih izbora da stvaramo hrvatsku državu. Ovdje na određen način dolazi sve pod znak pitanja. Zašto? Prije svega, nema predstavnika hrvatske vlasti od strane Srpske demokratske stranke koja je utkana u vladu Republike Hrvatske. Nema gospođe Šimprage koja je tek preuzela dužnost potpredsjednice vlade. Nema predsjednika njezine stranke. I ono što je tužno i žalosno je da kolona koja odaje počast našim izginulim junacima, spuštene su rolete i time se demonstrira muk od strane onih koji možda iza tih roleta su možda i odgovorni za taj zločin koji se desio. Isto tako, postoje indikacije da se zna, odnosno postoji osnovana sumnja tko je to izvršio. Nema kaznenog postupka protiv tih ljudi.
to sve unosi dodatno nemir među naše ljude, među ljude koji su na koncu konca i stvorili Hrvatsku državu, jer ne zaboravimo, nisu je stvarali političari iz svojih udobnih kabineta, već mladi ljudi, već ljudi koji su izašli u rat da stvaraju Hrvatsku državu, puni nacionalnog zanosa i htjenja da sruše ne samo Jugoslaviju, već i komunistički sustav. I u konačnici u tome se je uspjelo. I kad slušam danas zapravo ministra unutarnjih poslova, koji jednim meta jezikom zapravo obezvređuje sve te žrtve koje su pale, ne govori o odgovornosti onih koji su to počinili, da ih se izvede pred lice pravde, da se na koncu konca postigne katarza, da tako kažem, i izmirenje ukoliko je to moguće. Ovdje mirenja nema. Ovdje su ljudi zapravo toliko tužni, toliko su razočarani sa svime da sve skupa liči na jedan karusel, da tako kažem. Gospodine Oluiću, vi ste bili baš u to vrijeme glavni državni odvjetnik, zapravo vi ste prvi glavni državni odvjetnik u Demokratskoj Republici Hrvatskoj. Kako ste saznali za taj masakr? Jesu li prikupljeni tada dokazi? Ja vjerujem da ste ostali na toj poziciji da bi vi to procesuirali. Međutim, što se događalo kasnije? Zašto to nije procesuirano? Evo, izravno vas pitam. Evo, neke stvari su učinjene. Znate, napravljen je uviđaj na licu mjesta. Fiksirani su tragovi i u forenzičkom smislu može se od nekud krenuti. Međutim, nažalost, nema volje, nema htjenja, evo, punih 31 godinu da se konačno ne razotkrije, već da se unese mir na način da ako je netko kazneno odgovoran, da ga se izvede pred sud i da ga se... Vi ste dobili kao tadašnji, to se zvalo još tužitelj, čini mi se, sad je državni odvjetnik, vi ste dobili materijale tada. Mi smo tada, ne smijete zaboraviti, ja sam u to vrijeme još bio, da tako kažem, postojala još Jugoslavija, jel? Uh-huh. Bio sam subordiniran saveznom tužitelju, ali sam mu iskazao neposluh na način da sam se oglušio na sva njegova htjenja u eventualnom pogledu da savezno tužiteljstvo kontrolira rad državnog odvjetništva, tada javnog tužilaštva Republike Hrvatske. I u tome sam uspio i u svakom slučaju, naravno, zbog toga smo imali i nevolje. Samo da kažem da je bilo je poznato u to vrijeme da je savezni tužitelj tražio zapravo moju odgovornost, ali mene nije mogao smijeniti Savezna skupština, jer je mene imenovao Hrvatski sabor, tada još ne Hrvatski državni sabor, baš zbog neposluha koje sam iskazivao i nisam nikako htio provoditi politiku saveznog tog tužiteljstva, odnosno tužilaštva Jugoslavije. Gospodine Oluiću, evo, čuli smo i Stipu Mlinarića u prilogu. Lokalni načelnik iz redova SDSS-a Zoran Bačanović naravno nije došao tamo. Vidjeli smo u uvodnom prilogu i one kamere koje snimaju hrvatski spomenik, jer su ga često puta znali i oštetiti lokalni stanovnici. Zapravo, vrlo je neuobičajeno da si načelnik neke općine, a da ti dolaze dva ministra iz Hrvatske državne vlade i da ih ne dočekaš. To je zapravo nezabilježeni presedan o kojem druge televizije neće govoriti na taj način. Ono što ste i sami dobro primijetili. Oni će ponavljati floskule Božinovića, Banožića, koji je sve skupa gledao na televiziji tada u Vinkovcima, što je i sam rekao. No dobro, ni drugi ministri u SDP-ovim vladama nisu bili ništa bolji. Floskule, suluda obećanja, pravde nema,
To je naime iskazana bahatost unutar te stranke, da tako kažem, od dole prema gore. Taj gospodin kojeg ste spomenuli, a on je načelnik, on naravno da nije tamo došao, nije dolazio niti njegov predsjednik stranke, koji nota bene sudjeluje u participira u hrvatskoj vlasti. Gospođa Šimpraga je njegova predstavnica i ona je ima vrlo visoku poziciju, ona je potpredsjednica hrvatske vlade. Prema tome nije tu ništa za čuditi se što nije došao jedan načelnik kad takva bahatost dolazi od strane Srpske demokratske stranke, koja si očito može priuštiti i dopustiti takvo ponašanje i da pojeo vuk magare, da nikakve odgovornosti za to nema. Tu bi najmanje trebala biti reakcija već danas, tijekom današnjeg dana, da se gospodina Pupovca i njegove adlatuse pozove na odgovornost, odnosno po potrebi da gospođa Šimpraga, tek što je sjela na mjesto potpredsjednice hrvatske vlade, ponudi svoju ostavku. To bi bilo odgovorno ponašanje. Eto, dosta se toga govori u tom kontekstu kada uspoređu. Vidio sam u Borovu selu i dečke Miše Hrastova, specijalce iz Karlovca. Iz svih krajeva Hrvatske dođu ljudi. Međutim, takozvano hrvatsko pravosuđe nije bilo toliko revno kao recimo u slučaju Hrastov ili slučajevima gdje ste vi zastupali Mirka Norca, Tiho Oreškovića i druge. Kada je njih trebalo ganjati, tu su bili revni. Kada treba pronaći počinitelje iz Borova sela, tu ni izbliza nisu toliko agilni. Da, to je takvo ponašanje hrvatskih vlasti. To je neodgovorno ponašanje i ono još veće nezadovoljstvo u narodu, da tako kažem, proizvodi. I ne zaboravimo da takvim postupanjem i takvim prešućivanjem dolazi do nečega što je poznato u fizici, potisnuto jače više skače. Ne zaboravimo i nemojmo naravno htjeti da do toga dođe, ali moguće što šta, znate, ukoliko se ovakva indolentnost prema hrvatskim svetinjama pokaže u buduće. E sad, dragi gledatelji, kako se to radi u Hrvatskoj, vidjet ćete najbolje u sljedećem prilogu. Zapravo jednoj snimci koja je više audio nego video snimka. Prošlog petka imao sam sudsko ročište sa bivšim milicajcem SAO Krajine Nikolom Živkovićem. Na kraju ročišta shvatili smo, iako sam to znao, da je njegova trenutačna adresa upravo u tom famoznom zloglasnom Borovu selu. Međutim, vidjet ćete kako milicajac SAO Krajine, bivši, koji je bio policajac Republike Hrvatske, pa se kitio zvezdinim dresom, pa mu je to smetalo, pa me tužio zbog toga što sam objavio njegovu fotografiju sa šalom crvene zvezde. I sad ćete vidjeti kako on izbjegava odgovoriti na pitanje gdje je bio, gdje je radio u razdoblju između 1991. i 1995. godine, uz napomenu u oči priloga da je ročište snimano upravo na njegov zahtjev i da je časna sutkinja odobrila snimanje, doduše audio, i zbog toga se ispričavam gledateljima. Ja sam to radio s mobitelom uz znanje nazočnih, ali sam morao kameru usmjeravati u pod kako se to ne bi tumačilo kao videosnimka. Znate zašto se okrivljujete, po komisiji s kojih proizlazi osnovana sumnja, niste dužni iznositi obranu niti odgovarati na pitanje, imate pravo videospis, imate se pravo služiti svojim jezikom, odnosno jezikom koji govorite i razumijete, pravo na tumača u skladu s odredbama zakona, imate pravo uzeti branitelja po vlastitom izboru ili će vam se, kad to bliže zakon, postaviti branitelj po službenoj dužnosti
ili na teret proračunskih sredstava ako prema svojim imovinskom stanju ne možete podmiriti troškove obrane. Da li razumijete? Razumijem, uz pitanje imam li pravo na tumača kad privatni tužitelj priča stranim, odnosno srpskim jezikom, ja to ne razumijem. Kako pa, to je strani jezik. Evidentno smo čuli i prošli puta da ne priča hrvatskim jezikom. Nismo to čuli. Kako nismo čuli? Sad ja ću te prezvati. Dobro. Krinjen Bujanec, vaše pitanje, ali pitanja, ne komentari, ne obrana konkretnih pitanja. Gospodine magistre, rekli ste da ste 37 godina radili u policiji. Gdje ste sve radili u policiji? Ne bih odgovorio na ove pitanja. Rekao je da je zadnjih 37 godina proveo u policiji. Gdje je sve proveo 37 godina zadnjih u policiji? Pa to nam je relevantno za... Jako relevantno, da. Dobro, možete reći u kojim radnim mjestima ste radili? I u kojim mjestima? U Vukovarsko-srijemskom. Zadnjih 37 godina. Radio sam, sam radim u miliciji u Gradskom supu Zagreb, radio sam na aerodromu u miliciji sam radio. Oprostite, nisam čuo. U milici sam radio, radio sam prije rata u milici, na plecu sam radio aerodrom u Zagrebu, u gradskom cupu u Zagrebu sam radio, znači gdje su u Zagrebu, sam prije rata, znači prije godine desite dobro. Prenik, navijem, ja sam, točno je da sam 37 godina radnog staža proveo na poslovima u policiji, zavis, a radio sam u Zagrebu. U Zagrebu. Na. Više na aerodromu. Na aerodromu Plesa. Velikoj Gorici. Velikoj Gorici. I gdje još? No, u Zagrebu, u Zapušići. To su policijske postaje. Nisam dalje, ne. E, u policijskim postajama u Novom Zagrebu, u Zapušiću. Velikoj Gorici i na aerodromu Zagrebu. Dobro, to smo napisali. A gdje ste radili u vreme rata? Samo malo, na aerodromu Plesu, onda maknite da ovo Velikoj Gorici, to izbrišite. I u ulici se radi. Da, te u policijskim postojima, u Novom Zagrebu, Zapušiću i Velikoj Gorici. Dobro, to je bio kad ste radili u Zagrebu, a nakon Zagreba? Nisam radio. U miliciji nisam radio u policiji. Da, gdje ste bili za vrijeme rata, recimo? Da, ovo stvarno nije relevantno. Pa kako nije relevantno? Pa to je poanta. To je poanta. Kako to nije relevantno? Šta je? Išezao je 5 godina rata. Gdje je bio? Gdje je radio? Da. Gdje je radio od 1991. do 1995. godine? Ima, to sve postoji. A postoji, ali gdje? Mirovinsko sve postoji. Ne bi o tome govorio. A ne bi, ne. Ovo ću ja objaviti u emisiju. Znači, gdje ste radili od 1991. do 1995. godine? Gdje? Nisam radio i dobro. A niste radili. A rekli ste malo prije da ste radili zadnjih 37 godina. Gdje ste radili od 91. do 95. godine? Vrlo je relevantno. To vas ne bi trebalo zanimati. Mene to jako zanima kao novinara, a posebno sad kao okrivljenika. Ne, prije možete ispričati 2 puta što ste prošli put izvijeli. Ja se vama ne bi ispričao ni da me muči kao što ste mučili ovaj naši... Osta! To, možda se na mene pozivi ponovno. Pa, tu dobra fora, pozivio i drugim ljudima. Na pitanje optuženika... Pa, ne, životni put, ratni put, sve se zna, nisam ja bio. Gdje pa gdje? Radio... Samo da sam te bar vidio 95. ne bih stajao sad ovdje. Prestanite se obraćati. Prestanite. Što je pozvao skripu, meni opet nije dobro vidio. Opet je vređeno sve. Uvijek kad spomenem da se prvo. Gdje sam na 95. navodim da ja u tom periodu nisam radio, a svi podaci u mojem radnom odnosu su zabilježeni. Nije više. Ukazano. Zaraz, dok na detaljnija pitanja okrivljenika o mom radnom odnosu u to vrijeme ne želim odgovoriti. Ok. Može dalje. Ako je relevantno? Relevantno je, pa naravno da je relevantno. Ja sam ovdje okrivljen i moram se braniti. Gdje ste bili od 95. do 95. Ako nećete reći gdje ste radili? Gdje vam je bilo prebivalište? Gdje ste bolavili tada? Ono se može da... Da me više ne provocira. Šta je provokativno u tome gdje čovjek... Postavi pitanje, a okay. Jedan će odgovoriti, neće, sud će to ocijeniti. Znači, vi ste pitali na pitanje okrivljenika gdje sam bio... Ne želite da ti provocira više. 1995.
odgovaram da su ovakva pitanja okrivljenika provokacija. Šta je provokativno? Ja sam nešto psovao. Šta? Zarez meni je opet zbog svega pozvalo. I ja na takve pitanje ne želim odgovarati. Bojno te su bojalo, znači... Je to Borovo selo, recite? Borovo selo, da. Borovo selo. Iz 2027. Borovo selo. Šta vam možete reći o 12 redarstvenika? Gospodin, molim vas, sad ćemo nazvati pitanje, više ovo ništa ne izdržati. Molim vas, izađite van. Je li to onako kako ste hitno zvali, onim 12 ste zaklali tamo? Ovo je sada van. Četnik. Zađenja. Mislim, molim da se ne sve ovo zapisati. Da, da. Četnik. Četnik. Gotovo, izvođu van. Četnik. Ovaj, gospodine Olujiću, vidite vi to. 2017. godine objavim njega sa zvezdinim dresom. To mi daju ljudi, hrvatski policajci iz sustava. Lik je bio milicajac SAO Krajine. Radio je dugo godina na jednom graničnom prijelazu i na drugim mjestima. Čak i u policiji u Vukovaru, kada su tamo Srbi i Delije došli navijati bit će mesa, klaćemo Hrvate, kad je bila jedna ženska košarkaška utakmica. I ja danas njega ne smijem pitati gdje je bio. Ne smijem ga objaviti na slici sa zvezdinim šalom. Pa fakat su zaštićeni kao lički medvjedi. Još je drzak, zamislite. Da, ono što ja mogu zapravo reći, to mi zovemo u pravu, znate, sub judice. Predmet je pod sudom, da tako kažem, i ja sam kazneni postupak u svog tijenje, nažalost, ne mogu komentirati, jer mi to nije dopušteno. Ali ja se moram braniti. Ali, to hoću reći, vi ste tužen, vi ste okrivljen, on je pokazao, taj gospodin je pokazao vrlo veliku dozu sigurnosti i moći da vas tuži za nešto što vi tvrdite da je istina. I nažalost, to se neće moći razriješiti, znate, unutar tog postupka koji je on pokrenuo protiv vas, jer ovaj sud će se držati samo onoga što je on u privatnoj tužbi naveo. Izvan toga neće izlaziti. To je toliko ja mogu komentirati sam. Taj dobro, sud ide dalje. Svjedočit će Nikola Kajkić i Tomislav Josić. Pa ćemo vidjeti je li dotični bio milicajac SAO Krajine. Vidjet ćemo još neke njegove slikice, kako bi rekla Nina Obuljen, i objavit ćemo ih naravno u Bujici, pa onda neka četnici dalje tuže Bujicu, time, baš me briga za njih. Time da vi imate naravno ovog dičnog dragog kolegu Glavaša koji vas brani. To je u jednom drugom postupku, je drugom Ante Šušnjar. Dobro. Dobro, imate svog odvjetnika koji će vas uputiti na vaša prava i ja ne sumnjam. Sve u redu, sve razumijem, ali ja sam ovo pustio. Da. Čisto da ljudi vide kako više ne smiješ milicajcu SAO Krajine ni reći, ni pitati ga gdje je bio od 1991. do 1995. Odmah mu pozli. Znate, oni su poznati po tome kad je recimo pozlilo ranjenicima u Vukovarskoj bolnici. Baš su ih lijepo tretirali, da tako kažem. Isto kao i ovih 12 redarstvenika. Čuli ste, dao je adresu u Borovu selu. Naravno, moramo zbog ovog zakona o zaštiti podataka No dobro, mogu vas nešto pitati? Morali smo bipati. U zakonu hrvatskom jasno stoji da sve institucije hrvatske države se moraju služiti hrvatskim jezikom. Zbog čega sam ja morao tamo slušati srpski? Je li to domaći jezik ili je to strani jezik? Evo, ja ovdje smijem pričati srpski samo uz ispriku gledateljima, uz titlove i kad im se rugam. Kad je to dio satire. Ali zašto on smije govoriti srpski? Obaveza je u komunikaciji da se služi materinjim jezikom, odnosno hrvatskim jezikom. Svi ostali jezici podliježu u svakom slučaju sudskim prevoditeljima. Dakle, vi ste trebali istaknuti činjenicu da ne razumijete što gospodin govori i zatražiti sudskog prevoditelja. Odnudio se odvjetnik, doduše, da, i on, da. S obzirom da je iz Hercegovine, malo razumije i srpski, pa je prevodio. Da. No dobro, dajte režija, sad idemo zaključiti ovaj dio priče, idemo na ono zbog čega smo izvali gospodina Olujića, i radi ovoga do sad, naravno, ali sad ćemo bez komentara vidjeti jednu snimku iz Banja Luke. Vidjet ćemo
kako je svečano među Srbima koji su prognani, zapravo su pobjegli za vrijeme Bljeska iz zapadne Slavonije radi nečiste savjesti, i onda tamo oni imaju ta neka svoja, kako oni kažu, društva, mi kažemo udruge, i tamo oni su u veljači 2018. godine svečano dočekali Milorada Dodika, a njegov poseban gost je bio jedan odvjetnik, kolega gospodina Željka Olujića, zove se Anto Nobilo i zastupa nekolicinu tih Srba u razno raznim tužbama protiv Republike Hrvatske. Ja se zaista ispričavam svim gledateljicama i gledateljima na ovoj užasnoj glazbenoj podlozi, ali oni su to tamo slušali, šta ja sad tu mogu. Gospodine Olujiću, evo vi ovako, da vas se vidjeti u kazalištu, da vas se vidjeti na raznim premijerama, da vas se vidjeti i među hrvatskim braniteljima, ali nikad vas nisam vidio uz ovako užasnu glazbu u društvu nekih tamo stranaca koji imaju aspiracije prema Hrvatskoj. Ali nećemo pričati sad o neukusu Ante Nobila, nego o tome zapravo kako je ponovo podigao buku tražeći pomilovanje za Perkovića i Mustača. O tome ste nešto govorili na Hrvatskom radiju, ali kako ste vi doživjeli tu molbu, posebno zbog potpisa pojedinih generala? Gledajte, prije svega svatko je ovlašten pokrenut takav postupak, odnosno zatražit milost državnog poglavara temeljem zakona o pomilovanju. Međutim, ukoliko se u to upliče politika, a ovdje je upletena do grla, da tako kažem, onda sve to skupa postaje sumnjivim. Naime, vi vidite i sami po onim podacima koji su iznijeti u javnosti da oba gospodina, niti Perković, niti Mustač, nisu tražili oni osobno pomilovanje, nego su to zatražili njihovi članovi obitelji, što je pravno moguće. A druga stvar koja je vrlo bitna, pomilovanje je akt milosti. Zato je potrebno nešto što se zove kajanje. Niti Mustač, niti Perković nisu izrazili kajanje. Nisu rekli kajemo se za ono za što smo osuđeni, jer na koncu konca oni su osuđeni po svim instancama. Oni su osuđeni po Zemaljskom sudu u Minhenu, po njihovoj žalbi, i to su osuđeni na doživotni zatvor. Njihova žalba je odbijena. Pokrenuli su postupak pred Međunarodnim sudom pravde, isto im je odbijena ta tužba. Prema tome, to je pravomoćno konačan predmet, i ako se ide za tim da se traži pomilovanje, onda je potrebno i kajanje. Ovdje kajanja nije bilo. Čak što više, gospodin Mustač, kada je bio izveden na optuženičku klupu u Minhenu, on se branio šutnjom i nije rekao niti riječi tijekom cijelog ovog postupka. Slično se ponašao i poricao je kazneno djelo kojemu se je stavljeno na teret, a radi se o jednom gnjusnom, groznom, brutalnom ubojstvu gospodina Đurekovića, gdje ne samo da je ubijen iz pištolja, dakle sa hicima, nego je rasječen sa sjekirom. Dakle, jedno brutalno ubojstvo. Zašto? Ako je se desilo na području Njemačke države, i Njemačka je u smislu postupka pokrenula postupak i osudila ih, i faktično i pravno o tome se više ne može govoriti. E, sad kada se
umjesto da se htjela polučiti, da tako kažem, milost, onda bi se po time podrazumijevalo što sam uvodno i rekao, kajanje. Kajanja nema. Ovdje meni ovo sliči zapravo na htjenje i, da tako kažem, želju određenih krugova u Hrvatskoj da se načelno njih pusti na slobodu, kako bi se ostali pripadnici te službe, zloglasne službe, službe državne sigurnosti, prije službe državne bezbednosti, pa prije toga uprave državne bezbednosti UDBA, a prije toga OZNE, znači koja je državno-teroristička organizacija par excellence koja je postojala u Jugoslaviji, kako bi se zapravo te ljude rehabilitiralo. Ne samo ovu dvojicu, već i sve one koji su sudjelovali u progonu Hrvata i ljudi koji su željeli Hrvatsku, to nije nikakav grijeh, to je političko htjenje koje su ljudi iskazivali ne od jučer, nego unazad stotina godina. I, a oni su ih nemilosrdno progonili i ubijali. Ubijene su desetine ljudi, preko 60 ljudi u emigraciji. Od koga? Od strane službe koje su služili Mustač i Perković. I još moram nešto reći, znate. I Mustač i Perković su naravno kasnije pristupili Hrvatskoj, ali oni su gurnuti, da tako kažem, u Hrvatsku jer su postali svjesni toga da Jugoslavija pada, da komunizma više neće biti i da spase svoju kožu, uključuju se u... Upravo se o tome radi. Vidjeli smo kako je završio Čaušesku, a kako su završili neki članovi tamo njegove, mislim da je Sekuritate. S druge strane, neki su se tamo isto onako preokrenuli. Međutim, radili su zlodila i kasnije su dolijali. Ovdje, umjesto pomilovanja, zapravo bilo normalno da sada kada su u zatvoru, kada su dostupni institucijama Hrvatske države, odgovaraju i za atentat na Nikolu Štedula, za neka druga ubojstva koja su se od slučaja Zagajski nadalje događala u Njemačkoj, doduše, ali oni su sad dostupni našim organima. Sad kad ste spomenuli Žuru Zagajskog, to je moj klijent bio. Ja sam njega branio, ja sam bio njegov odvjetnik. O čemu se tu radilo? Stavljene su mu na teret, montirao mu se, bilo je htjenje da mu se montira jedan politički proces u kojem čovjek nije imao nikakove veze. On je bio pripadnik političke emigracije, ali nikako ne da to bude sa oružjem, već mirnim političkim putem. Vi ste ga branili za vrijeme Jugoslavije? Ja sam ga branio za vrijeme Jugoslavije. Što mu se dogodilo? I onda je likvidirao. Upravo od službe u kojoj je Mustač bio na vrhu službe državne sigurnosti, a Perković šef Republičke službe državne sigurnosti. Jeste se bojali za svoj život, gospodine Olujiću, tada kad ste, recimo, zastupali ste vi Tuđmana, zastupali ste, evo, Zagajskog, Andriju Artukovića? Prije svega, branio sam oca Hrvatske države, doktora Franju Tuđmana, koji je izveden kao povjesnik 1981. na optuženičku klupu za intervju koji je dao švedskim novinama. Dobro ste rekli, branio sam i druge ljude nepoćudne bivšem sustavu, prije svega Azema Vlasija, branio sam i studente sa Lašćine, onom poznatom slučaju. I Dobroslava Paragu. Gdje su Dobroslava Paragu, studente sa Lašćine koji su pjevali Marijane, Marijane i još jedno slovo, ime Isusovo, i zato dobili 4 godine robije. Pazite. Dakle, ja sam sudjelovao u tim procesima, manje više svim značajnijim političkim procesima. Pa ako hoćete, branio sam i Azema Vlasija u Prištini kada je od strane Miloševića bio izveden na optuženičku klupu. Imam iskustva, ne da ja sad to govorim, ja imam iskustva kako i na koji način su te službe bile organizirane. Evo, mislim da napravimo jedan, ne prekidam vas, znam da ljudi to ne vole, posebno ne moj stari kad vas prekidam, ali Josip Pečarić, dragi gledatelji, o Željku Olujiću i njegovoj
njegovim burnim eto danima odvjetničkim u pravosuđu napravio jednu sjajnu knjigu, pa preporučamo našim gledateljima da vide što je akademik napisao o gospodinu Olujiću. Jer moramo samo spomenuti, akademik Pečarić je najcitiraniji hrvatski znanstvenik u svijetu. Da. To je i umjesto da se takvoj osobi omogući pristup, jer se on bavi publicističkim radom, umjesto da mu se omogući pristup tisku, njega se prešućuje na jedan zlurad i nekorektan način. To ukazuje zapravo kako i u kojim prilikama mi živimo. Gospodine Olujiću, kada ste zastupali Andriju Artukovića, vi ste bili njegov branitelj, je li tako? Ja sam bio šef braniteljskog tima, da. Ja sam bio šef braniteljskog... S druge strane je bio Anton Obilo, on je bio tužitelj. On je bio pomoćnik, on je bio tada zamjenik okružnog tužitelja, gospođe Gajer, koja je bila okružna tužiteljica. I on je bio pomagao njoj u tom postupku, ali indikativno, znate, sad se može govoriti sa nekakve distance u odnosu na suđenju doktoru Andriju Artukoviću, koji je u politički montiranom procesu osuđen na temelju iskaza jednog svjedoka koji se zvao Bajro Avdić, a kojeg je služba državne sigurnosti, opet gospodin Perković i gospoda iz službe državne sigurnosti, koji su ga nakon izruke doktora Artukovića tadašnjoj Jugoslaviji, oni su ga posebno obrađivali u jednom mjestu blizu Zagreba, kako i na koji način će svjedočiti, ali mi smo kao obrana uspjeli ukazati i dokazati zapravo da je on lažni svjedok. Šta je lagao? Lagao je sve, lagao je o postupku. Njegov iskaz se ukratko svodio na to da bi doktor Andrija Artuković, zamislite, obilazio ustaške logore i da je naređivao ubojstva, što je sumanuto u odnosu na background, u odnosu na profil doktora Artukovića, koji je bio pripadnik ustaškog pokreta, ali veze sa ičim što bi bilo vezano uz, da tako kažem, direktna ubojstva nije imao, a poznato je bilo da je bio posebno vezan uz crkvu i uvijek iskazivao kršćansko milosrđe, a ne samo to, nego i pomogao nizu lijevo orijentiranih komunista, dakle, koji su bili u ustaškom zatvoru, da ih se pusti na slobodu. Dajte mi recite, je li istina ono da je Nobilo zapravo rekao Artukoviću da nikad neće dočekati Hrvatsku državu ponovo, a onda mu je on nešto odgovorio? Da, ne, nije to. To kruži ova fama, to je legenda. Nije iskazivao, kolega Nobilo je bio vrlo krut i podložan svojoj šefici, koja je inače i šefica partijske organizacije bila u tužilaštvu. A kako se je taj postupak odvijao, možete misliti kad je doktor Artuković, braneći se, rekao sve su to komunističke laži, a predsjednik vijeća koji mu je sudio, pokojni sudac Gajski, bio je pripadnik komunističke stranke i šef partijske organizacije tadašnjeg okružnog suda u Zagrebu. Sve jasno. Sve je jasno. Ali je isto tako jasno, znači mogli bismo reći da veze Nobila, Perkovića i Mustača sežu još u tim danima suđenja Artukoviću. Pa po svoj prilici postoji vrlo visoka osnovana sumnja da je upravo kolega Nobilo zajedno sa Perkovićem i pripremao tog svjedoka Bajru Avdića da dođe na sud i da svjedoči, što je taj čovjek kasnije i priznao da je tome tako, no međutim on je navodno pred nekoliko godina umro, tako da nemam njegov iskaz kojih bi eventualno... Razgovarao sam prošli tjedan i sa gospodinom Božidarom Spasićem, koji je u UDBA u Beogradu radio u drugom odjelu. Osim što je komentirao čudnovato puštanje na slobodu Željka Ražnjatovića Arkana
i pritom zasluge Perkovića i Mustača. Kada je govorio o Mustaču, govorio je o vrlo negativnom kontekstu, još i izvan onog što smo snimili. Govorio je o tome kako je zapravo Mustač pakirao Tuđmanu. Da je zapravo Tuđman suđen zbog Mustačevih nekakvih udbaških pakiranja. Znači, kad udbaš druga udbaša, nemamo razloga ne vjerovati. Ja ne znam što je taj agent udbe koji živi u Beogradu, kada ga spominjete, da se zove Spasić, koje su njegove spoznaje, ali ono zašto je izveden predsjednik dr. Franjo Tuđman na optuženičku klupu su intervjui koje je dao švedskim novinarima. Pri tome, po svoj prilici je partija putem službe državne sigurnosti djelovala da uopće taj postupak krene, jer ne bi se išlo u postupak protiv tada profesora u mirovini doktora Franje Tuđmana da to nije odobrila partija i UDBA. Što su mu stavljali tada na teret? Što je to rekao? Da malo mlađe gledatelje podučimo. Pa prije svega on je govorio o stalnom htjenju i pravu Hrvata na samoodređenje i na što veću emancipaciju od Beograda. Pri tome je bio vrlo oprezan i mudar, kao što on inače jest, u načinu profiliranja i razgovora sa tim novinarima, ali naravno između ostalog je kao povjesnik, kao istraživač govorio o jednoj opakoj laži koja se širila tijekom cijele Jugoslavije, a to je da je u Jasenovcu ubijeno 700.000 ljudi. Tuđman se tome protivio do kraja, ali ne da se on protivio zato jer se njemu... On je znanstveno utvrdio činjenice da je to jedna laž koja je ušla, molim nota bene, i u tadašnju vojnu enciklopediju, ne samo 700.000, nego 1.100.000 žrtava da je bilo u Jasenovcu. A šta se s time htjelo polučiti? Htjelo se polučiti o krivnji, kolektivnoj krivnji hrvatskog naroda. Jer narod ko ubije milioni nešto pripadnika drugog naroda nema prava na državu. Tako je. Sad smo zapravo to povezali sa drugim događajem ove nedjelje, dok su Hrvati slavili veličanstvenu pobjedu u Bljesku. S druge strane Save, u Donjoj Gradini, održala se treća komemoracija za Jasenovac, treća njihova kolona u organizaciji takozvane Republike Srpske i njihovog satrapa Dodika. I tamo je Aleksandar Vučić upravo govorio ovo zbog čega je Tuđman bio u zatvoru. On je govorio, a Tuđman je to osporavao. Dakle, govorio je da je Jasenovac, citiram, najveći srpski grad pod zemljom. To ćemo vidjeti u sljedećoj emisiji kad će nam to biti tema. Spominjao je i Stojanku, Majku, Knešpoljku. Govorio da je samo u Gradini 360.000 ubijenih Srba. Tamo je bio i ruski ambasador, očekivano, ali nisu bili ovi drugi zbog Dodikovog stava prema Ukrajini. Napao je i njegovu ekscelenciju Pier Francesca Sacca. On je veleposlanik Italije u Zagrebu. I Vučiću je silno zasmetalo što je on tijekom prve kolone u Jasenovcu položio vijenac na kojem je pisalo u spomen hrvatskim žrtvama. Sad ja ne znam je li neka omaška, ali ima tamo i Hrvata ubijenih nakon 45. Pa ne bih ulazio u detalje, ali činjenica je da se Vučiću sad to tolerira, a da stranka koja se poziva na Tuđmana, koji sad ima 100. rođendan, dakle, šuti i pušta tog istog Vučića prema Briselu i Europsku uniju. Kako je to moguće? Gledajte, to je ono što je, nije Tuđman kao znanstvenik, a kasnije kao hrvatski političar, pa ako hoćete i čovjek koji je osnovao Hrvatsku demokratsku zajednicu, ali molim lijepo, kao sredstvo za postizanje cilja, a to je Hrvatska država. Dakle, ne HDZ kao sakrosantan, kao vječan, već kao sredstvo kojim će se postići, doći do cilja, a to je Hrvatska država. Dakle, upravo to što se govorilo o jasenovačkim žrtvama na način da se to multipliciralo do 100.000, 700 pa do 1.100.000. Ovi i dalje imaju tamo natpis 700.000. Naravno, to se i ponavlja da
dalje, kako bi se stvarala hipoteka nad hrvatskim narodom. Tuđman, znajući da je tu neprikosnoveno i potrebno zapravo znanošću utvrditi točan broj žrtava, na tome je radio, služeći se znanstvenim metodama da dokaže da su to laži, a evo vidim i danas se ponovno u 21. stoljeću to ponavlja od strane predsjednika susjedne države Srbije, koja bi morala znati da će njihov ulazak u Europsku uniju ovisiti i o ovom hrvatskom htjenju, o hrvatskom odobrenju, i umjesto da se radi na dobrosusjedskim odnosima, ponovno se čini to da se među Hrvate unosi nemir i da se stvara dodatna kolektivna krivnja. Naime, Vučić tamo govori o tome kako se, zamislite koliko oni lažu, on govori kako se u Jugoslaviji nije smjela govoriti njihova istina o Jasenovcu. Kako je to bilo gurnuto pod tepih, kako oni tek sad mogu o tome govoriti. A zapravo je prava istina da ste vi odvjetnik čovjeka, doktora Franje Tuđmana, koji je izveden u optuženičku klupu, između ostalog i osuđen na kaznu zatvora i ležao je zbog toga u Lepoglavi. Eto, vidite. No dobro, ostalo mi je još pitanje oko ovog pisma generala. Gospodine Nobilo, govorili ste nešto, gospodine Olujić, ne Nobilo. Ali je li Nobilo? Nobilo je sam priznao nama da je on autor tog pisma, da su ovi samo malo tu suflirali, zapravo dali svoje potpise. Kako sad na to, ja sam to u jednoj emisiji postavio pitanje, znam se kako sad na Rojsa gleda jedan Dario Kordić, posebno s aspekta svega što se izdogađalo Dariju Kordiću zbog neslavne uloge Ante Nobila u slučaju Blaškić. A o tome vi sve znate. Da, pazite, slučaj Blaškić je prije svega, da razjasnimo i to pitanje i skinemo svaku enigmu, čovjek je izveden na optuženičku klupu i prvotna nakana je bila da ga brani kolega Hodak, da bi tada namjerno kukavičje jaje između kolege Hodaka i mene bilo unijeto, da vodimo nekakve polemike oko stvari koje su irelevantne u javnosti, a nakon toga na drugi način je uveden kolega Nobilo i vidimo kako i na koji način je taj postupak završio, da je general Blaškić osuđen najprije na kaznu zatvora od 40 godina, da bi kasnije to bilo preinačeno na 9 godina ili 8 godina, ne znam koliko. I nije prošla ona opaka teorija dvostrukog zapovijedanja koja je bila istaknuta u procesu gospodinu Blaškiću na Haškom sudištu. To nije prošlo, jer da je sud prihvatio tu činjenicu da je postojala dvostruka linija zapovijedanja unutar hrvatske vojske, onda bi on bio oslobođen. A to nije prošlo. E sad, kad imate u vidu i činjenicu da je to sud koji je praktički vozio na dolare, što ja uvijek ističem, da je to sud koji je utrnuo jer je bio ad hoc sud zadužen samo i jedino za zločine na području bivše Jugoslavije, onda je jasno da je tu politika opet odigrala jednu veliku ulogu. I pri tome su se loše odvijale prilike za hrvatsku državu. I kako sad na istoj strani pojedini generali, kojima je Nobilo zapravo radio o glavi na neki način svojedobno, radio je o glavi s obzirom na ovu borbu za prezentiranje dvostruke linije zapovijedanja o kojoj ste govorili. Dakle, pa on je tu htio Tuđmana procesuirati, Šuška, kompletni hrvatski državni vrh, sve generale, a sad oni koji se tu kunu u Tuđmana i Šuška daju potpis na papir koji sastavi Ante Nobilo za dvojicu udbaša. Pa gledajte, prije svega na tom popisu nažalost je i potpis mog velikog prijatelja i zauvijek će on ostati moj prijatelj, a to je Ante Gotovina. Ja sam s Antom Gotovinom prijatelj ne od jučer, unazad 30 godina.
otkako se vratio iz Francuske i ne bih ulazio u razloge zašto i kako, da li on iskorišten tu da stavi potpis. Međutim, sumnjivo mi je, znate, da je na tom popisu su ljudi tipa Loše, admirala Davora Domazeta Loše, koji je bio pripadnik kontraobaveštajne službe jugoslavenske, jel? I koji je 91. godine, dok smo mi i 90. stvarali Hrvatski ustav, dok smo stvarali sve pretpostavke za ostvarenje Hrvatske države, on je bio u Beogradu i sam kaže da je tamo popravljao zube, da je zato nije došao u Hrvatsku. I s druge strane, isto tako, tu je i general, pomozite mi se... Čermak Rojs. Krešić je bio. Miljavac, general Miljavac, koji je bio pripadnik Jugoslavenske narodne armije. Dakle, ne bih ulazio u suštinsko pitanje kako i na koji način je do tog pisma došlo i ko je autor tog pisma, ali da je to podvala kojom se stvorio dodatni nemir među Hrvatima, to nema dileme. I kad uzmete u obzir činjenicu da se to sve zbiva kada? Na Veliki petak, to je i pred Uskrs, najveći blagdan u katoličkoj crkvi, onda ništa tu nije slučajno. Pa kad tome dodate i geopolitičku situaciju Ukrajinu, koja je napadnuta od strane Rusije, Federacije Rusije, onda i kada nam je potrebno da budemo što više kompaktni, jer i nama prijeti, mi ne smijemo se oglušiti na sve ono što se dešava u Ukrajini, da se ne bi možda, ne daj Bože, desilo sutra i u ostalom dijelu Evrope, pa i u Hrvatskoj. Vi imate neriješenu situaciju u Bosni i Hercegovini. Vi imate u Bosni i Hercegovini, Hrvati su totalno u drugom planu. Oni ne mogu izbornim zakonom pravično i na način koji im pripada kao konstitutivnom narodu da izaberu svog predstavnika. Pa kad imate situaciju na Kosovu, pa kad imate situaciju u Makedoniji, onda je to velika briga. I umjesto da se radi na tome da budemo što kompaktniji, vrše se svađe na liniji Pantovčak-Banski dvori. Ne samo svađe, već jedno takvo neprihvatljiv riječnik koji dolazi kako od strane Banskih dvora, tako i od strane Pantovčaka, što nikako ne miriši na dobro. Gospodine Oliću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vama. Zvaćemo vas ponovo. Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. Uz informaciju da smo objavili u petak i najavili jednu deložaciju jednog HOS-ovca, Branka Bošnjakovića na zagrebačkom Rudešu, vijest o tome nemamo, jer hvala Bogu ta je deložacija nakon naše objave odgođena, nadamo se zauvijek. Ako ne, kamere su spremne, kao što smo i mi uvijek spremni. Doviđenja.